Lijep pozdrav želim. Evo sada ću reći nešto o sadnji paradajza, kako postići zdrav paradajz i kako postići krupne plodove. Naime, uzgoj paradajza počinje od samog sijanja, znači kad naraste dva i više lista, onda se presađuje ovako u male ove vazne ili kako je kome zgodno u čaše. I tu počinje prva prehrana, poslije naklijavanja sjemena koje se radi sa kamilicom. Može, a ne mora. Sadnja iz čaša ide u pripremljenu zemlju, znači zemlja mora biti nađubrena. Ja ovdje koristim stajsko đubrivo, koristim malo luga i malo kreča. Znači kreča u prahu. Sadi se kada dostigne veličinu otprilike nekih 10 cm. Prije toga zemlju je potrebno, bilo bi poželjno, dezinficirati. Ja to radim sa EMO, znači efektivnim mikroorganizmima, sa krečom i sa lugom. Time ću spriječiti pojavu bolesti koja dolazi iz zemlje. A pored toga posadim biljke, pored paradajza, koje štite paradajz. Tu ulazi kadifica, neven, luk crni i bijeli, znači može oba dvije vrste. Ne mora da bude to nešto previše, svaku 10. 15. posadimo neko cvijeće, neku zaštitnu biljku. Zatim stavimo koce. Preporuka je drvene, ja baš nemam lijepo iskustvo sa ovim plastičnim, jer se tokom ljetnih vrućina savijaju. Kada počnu zaperci, potrebno je kidati te zaperke, jer oni vuku energiju, snagu i hranu paradajzu. I naravno poveže se. Ja obično vežem ovako na petlju, tako da mi je lakše kasnije skinuti ili pomjeriti vezicu ako je to potrebno. I naravno stavi se sistem za navodnjavanje ili ako su manje količine, onda može i da se zaliva sa nekom kofom ili kako je kome zgodnije. Sa kanticama ili kako već ili kako je kome zgodnije. Kada se pojave prvi cvjetovi, potrebno ga je još malo prihraniti. Ja to obično radim sa razmućenim stajskim gnojivom, đubrivom, ili napravi neko biljno đubrivo, kopriva, gavez, bilo koja biljka koja raste, sljez, znači neka biljka koja raste u okolini paradajza, znači okolini bašte, odnosno mjesta gdje se paradajz uzgaja. I odmah počnem ovako dok je mlad, počnem zaštitu od bolesti. To isto tako primjenjujem neka prirodna sredstva, najčešće je to razblaženi lug, kopriva, orah, ljuske od luka i tako neka sredstva koja već znam, koja sam naučila, a neka koja isprobavam i koja su se pogotovo orah pokazala i lug, koja su se pokazala vrlo učinkovita. Trebamo ga zaštititi još i od koje kakvih nametnika, znači nazovimo nametnika, mada je to sve dio prirode i dio sustava koje svako igra svoju ulogu. To ćemo postići cvijećem i određenim biljkama, a može i sa prskanjem sa bijelim lukom. Na taj način ćemo osigurati zdrave plodove, osigurat ćemo krupne plodove, naravno to opet zavisi od sorte, od vrste. Ovo je neka, ja je zovem srce, nemam pojma koja je, kako se to stručno zove, ali je izuzetno rodna i zdrava. I jabučar, on dostigne, pa bude ih i do kilogram, 700, 800, 600, 900 grama, pa
pa i više. Na ovaj način, bez imalo hemije, bez imalo hemijskih sredstava, dostigne se vrlo, vrlo veliki plodovi, zdravi i ukusni. Eto ga, svako dobro želim i nadam se da će nekom služiti.